poštovani gledatelji, u današnjoj emisiji Eko Forma za vas smo pripremili. Kreće obnova Splitske šume. Zbog nametnika na Marjanu obnovit će se i zamijeniti 30% drvne zalihe. Podstrana se okreće prometnim sustavima prihvatljivim za okoliš. Gradi se 2 km biciklističkih staza. Problemi u Splitu s razvajanjem otpada. Ante Čikotić predlaže izmjenu sustava. Marjanska šuma je prestara i treba joj njega i osvježenje. Sene od ovog ljeta kada su osušeni borovi padali sami od sebe samo su dodatan poticaj da krenemo u sanaciju, kaže ravnatelj javne ustanove Park šume Marjan, Damir Grupšić, koji je na konferenciji za medije javnosti obznanio kako će izgledati uklanjanje preko 30% Marjanske drvene zalihe. Sa tog aspekta mogu reći da smo mi suočeni sa problemom koji traje već 20-30 godina. Dakle, vi dobro znate da za vrijeme ljeta isto tako odvijala se sanitarna stječa onih sabala koji su ugrožavali boravak ljudi u Park šumi Marjan. Dakle, stječa se kontinuirano odvija, međutim, ovaj zahvat koji mi želimo provesti, to iziskuje profesionalni jedan pristup, organizirani pristup, pristup koji će garantirati dnevni učinak, sedmični učinak, mjesečni učinak. Ja želim gledat put naprijed i želim poduzeti korake koji će ovu šumu revitalizirati i ozdraviti je. Sanacija će se vršiti po akcijskom planu, a sve je dogovoreno sa Šumarskim institutom. Mi na raspolaganju imamo uslijed najezde štetočine ili nečega, sukladno članku 41 stavak 3, tražili smo od nadležne institucije, a to je Hrvatski šumarski institut, izradu akcijskog plana. U tom akcijskom planu stoji sve mjere koje mi moramo napraviti. Kod javne nabave izbor izvođača za izradu pripremnih radova vlaka, uporedo s tim kako bude napredovao dakle, izvođač sa vlakama, planiramo napraviti šumu, podijeliti na istočni dio i zapadni s obzirom na požarni put, osloboditi jedan dio šume, kad procijenimo da je jedan dio šume slobodan za uvesti izvođača za sječu, dakle da mu je pristupačan svaki dio šume od sredine prema zapadu, uvešćemo, odnosno napravit ćemo i to da skupimo sve suglasnosti i pokrenemo javnu nabavu za izbor izvođača za sječu, izvlačenje i zbrinjavanje zaražene drvne mase. Prvo, prestarjela je šuma, opterećena raznim bolestima. Ima tu i gljiva, ima tu i potkornjaka, ima tu i drugih nametnika i pajasena koji nekontrolirano raste. Dakle, vidite da treba njega toj šumi, da se prizdravi. Znači, niko ne radi to da želi zapaliti šumu, nego je želimo prizdraviti, dovesti u stanje optimalno da bi se s njom moglo gospodariti na pravilan način kako kazuju svaki šumogospodarski plan. Ovako se ne može gospodariti s njom. Ja, znači, sam limitiran vremenom. Mi trebamo što brže provesti. Dakle, ja gledam šta od izvođača će se javiti najbolji, najsposobniji i onaj koji ima najbolji, ajmo reći, CV reference, bit će izabran, tako da budemo sigurni da se može to zbrinuti. Međutim, nama opet predstoji, mi smo sad u fazi isto tako ugovaranja sa Hrvatskim šumarskim institutom, monitoring. Dakle, nakon sječe će se utvrditi monitoringom koliko kukaca, kakva je progresija dalje potkornjaka nakon ovih radova. Grupšić je izjavio kako bi radovi trebali početi najkasnije do 15. ožujka i da će u svemu glavnu riječ imati struka. Još uvijek nije poznato točan broj koliko će stabala biti uklonjeno. Možemo reći da točna količina nije poznata, zapravo je jako teško utvrditi s obzirom da je klima takva kakva je. Zime su neuobičajeno za ovo vrijeme tople, tako da je potkornjačka aktivnost prolongirana od predviđanja, dakle do duboko u 12. mjesec, tako da svakodnevno nova stabla se još uvijek, nažalost, ne toliko intenzivno pojavljuju, ali ipak postoji žučenje, diskoloracija krošnje i tako dalje, što ukazuje na potkornjačku aktivnost. Evo, aproksimativno 30 do 35% ukupne drvne zalihe. Eto, toliko bi bila procjena. Ukupnu točnu količinu moguće je znati tek nakon provođenja sveobuhvatne doznake na razini čitave gospodarske jedinice, što je izrazito kompleksan posao,
što zbog samog fizičkog obavljanja posla, vi svakom stablu trebate pristupiti, svako stablo zahtijeva određenu količinu pažnje, jer treba se posvetiti uočavanju simptoma, prisutnosti potkornjaka. Doznaka u ovim situacijama je izuzetno odgovoran i ne laskav posao, s obzirom da trebate biti u stanju procijeniti u kakvom se stanju trenutno stablo nalazi i kakva je njegova perspektiva životna. I uz to već rečeno, dodatno otegotna okolnost, slike koje je pokazao ravnatelj, znači apsolutna neprohodnost vrlo velikog dijela šume, što doslovno fizički onemogućava kretanje te dodatno usporava čitav proces. Vi nekim stablima jednostavno ne možete fizički prići, nego treba ići radnik s vama sa motornom pilom da se to otvori, jer evo, gledate u stablo ko sad ovaj zid. Prema zakonskim propisima, u roku od 2 godine je šumoposjednik dužan sanirati štetu nastalu bilo elementarnom nepogodom, požar, štetočina ili nešto slično. Dakle, provođenje sanacije u ovom trenutku nema smisla dok još traju štete, jer prilikom sječe stabala dole, prilikom pada, oštećuje se prirodni pomladak trenutni, isto tako bi se oštetile eventualne sadnice ili neke vrste koje bi se unijele ispod trenutno zdravih, a u budućnosti možda stabala koje će se osušiti. Dakle, tek kad se zaključe štete, kad se bude raspolagalo s konkretnim površinama koje je potrebno sanirati, ponovo pošumiti, onda će se pristupiti izradi elaborata za navedene radove. Naravno, koristit će se isključivo autohtona vegetacija, dijelom će to biti bor, na nekim mjestima koristit će se neke druge vrste, a na nekim mjestima pak zbog prestarelosti šume čak će u određenom kontekstu i biti i korisno ovo micanje borova, jer su već stvoreni uvjeti za povratak autohtone vegetacije, hrastova, jasena. Maran je jedno od osjetljivih pitanja za sve Splićane, oaza mira i jedan od simbola grada. Stoga je dosta buke podigla informacija kako će na Marjanu raditi mehanizacija. Grupšić je objasnio kako je nemoguće odraditi toliku količinu posla izvlačenjem, pa će se traktori i bageri probijati po Marjanu po postojećim i novoplaniranim vlakama. Znači, dio svako šumo gospodarske osnove je izrada šumskih vlaka. To se zovu privremene, imamo primarne i sekundarne. Vlake su samo uklanjanje grmlja i drveća. Mjestimično, ako se naiđe na neki samac koji je prevelik, može ga se kaman samac, može ga se zaobići vlakom, a može se preći preko njega, procjena je to na terenu. Preko toga ide traktor, s obzirom na njegov međuosovinski razmak, radimo vlake, dakle do 2,5 cca, 2,5 metra. To je, imate od ovih vlaka koje smo mi predložili 50%, ako se ne varam, ili možda malo manje, 40% su postojeće. Više od 50% su postojeće koje treba proširiti da bi mogao međuosovinski razmak traktora to tuda se obraćati. Vlaka je predviđeno nekih, znači sve ukupno govorim i morate uzeti obzir, dakle, da to se ne straši javnost kad neko kaže 10 do 14 km, onda to zvuči puno. Na 196 hektara šumogospodarske jedinice kojom mi gospodarimo, to je sasvim normalno. Dakle, mi se rukovodimo time da pri izvođenju stabala iz nekog sektora šume vlaka jedna od druge mora biti udaljena 100 metara. Zašto? Zato što kad traktor priđe ima unutra oni, koliko smo vidjeli, dakle 50% s jedne strane, 50 metara s jedne strane, 50 metara s druge strane mogu izvlačiti table. Dakle, na taj način smo aktivirali ovu mrežu vlaka unutar par šume. S obzirom na požarni put, bit će okomite, tako da imamo svugdje pristup. Svaka šuma se sukladno šumarskoj struci, svugdje se to odvija. Dakle, bilo to u Gorskom Kotaru, bilo to u Biogradskoj šumi koja je ostalo, vidjeli ste koliko, bilo je to na Korčuli ili bilo gdje se mora raditi pristup šumi da bi se vršili one osnove koje pišu u šumogospodarskom programu. Je tako. Da bi se moglo gospodariti na pravilan način, morate otvoriti šumu da biste imali pristup svim sektorima šume. Dakle, mi sada ovdje u Splitu koristite uz nerazvrstane ceste 20-30% šume. 70% šume ne možete prići. Zašto se to dogodilo?
To pitate neko drugo. Ja sam došao 1.7. na dužnost. Ja želim napraviti ono da sutra, buduće generacije i oni koji će biti na mom mjestu sutra, da mogu bez ovoga stresa prolaziti i gospodari šumom na pravilan način. Već smo angažirali geodeta koji će se snimiti, koji će za 20 godina biti dostupan svakome da ga pokosi i koristi za pristup svakom sektoru šume. Sve javno, sve je transparentno. I ja sam pokrenuo ovo da upoznamo ljude, da ne strašimo ljude, da kažemo ljudima da su to vlake privremenog karaktera. Dakle, da će sutra tu doći trava, da će doći neko bilje i onda, kad se opet pristupi tim sektorima šume, te vlake će služiti uz minimalne korekcije, će služiti kao pristup šumi da se ne dogodi ovo upravo što se događa sada. Ovo se dogodilo radi toga što vi 70% površine šume nemate pristup, nekontrolirane su aktivnosti unutar šume. Potkornjak je došao u ovom broju jer ga nije niko kontrolirao. Da je tada bilo pristup odmah u startu kad se 2016. zamijetilo da su klimatološke uvjeti, da su pogodni za razvoj njegov, da je tada bilo, da su ove vlake tada bile, mi bismo stavili feromonske klopke kao što ih sada stavljamo i vatamo po 30.000 komada, brojenjem se ustanovljuje koliko komada, u jednu klopku. Da je tada to bilo moguće pristupiti, ne bi sigurno bilo lovova ovakvih kao što mi imamo danas. Ovakvu odluku ravnatelja javne ustanove Park šume Marjan pozdravljaju i članovi udruge Zeleni Dalmacije. Nepotrebna je halabuka koja se digla oko sad ovoga slučaja, kao izgubit će se šuma, samlit će se cijeli Marjan, nestaće stabala. Marjan je, kao što smo mi, jedni od rijetke koji su stalno govorili da je ona već stara šuma, da je bolesna. I govorili smo o potkornjaku, kad nitko nije govorio o potkornjaku i nije znao što je potkornjak, jer mi imamo službeno šumare u našem društvu i kao takvi mi smo detektirali to prvi i mi smo to upozorili upravo instituciju javne ustanove i rekli smo, ali su nama objasnili da to su pojedinačni slučajevi, da to tada nije tako nešto da bi se sad o tome trebalo govoriti. Mi smo im rekli da su klimatske promjene, da je sve toplije. Nažalost, nas se nije slušalo desecima godina, zato sve postoje dokazi i pismeni i, dakle, i preko medija. Dakle, jedini smo upozoravali. Čudo da baš društvo Marjan, koje je sad najglasnije, nije nikad upozoravalo na stanje šume, nego su se bavili lovo na vještice i ne znam šta već sve drugo. Ono što je sad važno je da se upravo što prije i što kvalitetnije napravi od svake riječi koju je danas izgovorio ravnatelj. To je garancija, sigurnost i odgovornost za budućnost. Mislim da je sve stvari su postavljene prvi put kako treba i mi zapravo pozdravljamo ovakvu odluku. Nema nikakvih problema što se tiče same šume. Ona će se oporaviti vrlo brzo. Mi smo dali i prijedloge na gospodarske, nove gospodarske osnove, kako sa pojedinim novim tablama, kako pošumljavati, čime pošumljavati. To smo sve radili tehnički zajedno prije koju godinu i vjerujemo da dolaskom novih gospodarskih osnova koje željno iščekujemo, koje se trebaju dogoditi uskoro, da ćemo imati, dakle, službeni dio toga kako i na koji način pomladiti šumu. Ona mora biti mješovita jer on je to garant zdravosti. Dakle, ono što je bitno je da je osim što je alepski bor dominantan, da se počnu pojavljivati ili otvarati prostori, dakle oni će se otvarati za nove kulture, jasena ili ove koje će sada lakše i brže rasti. Dakle, nema neke velike štete da se izgubi i trećina, to su neki stručnjaci već javno rekli u medijima. Prema tome, samo možemo se takmičiti sa vremenom. Vrijeme je onda koji je najveći promjen, nije novac. Još uvijek nije poznato koliko će trajati cjelokupna sanacija na Marjanu, ali prema Grupšićevim procjenama sve bi trebalo biti gotovo kroz 2 godine, kada bi sva stabla zahvaćena potkornjakom trebala biti uklonjena i zbrinuta, a na njihova mjesta doći će nova stabla, pa će splitska oaza mira zasjati u novom ruhu. Cilj projekta Put strana Walk and Bike je izgradnja biciklističke staze od ušća rijeke Žrnovnice do sportske lučice Strožanac, te opremanje biciklističke staze uz lijevu obalu rijeke Žrnovnice, čime će se izgraditi i opremiti u ukupnoj duljini od oko 2 km. Dakle, u sklopu toga projekta obale imate sadržaj za djecu, biciklističke staze, zelene površine,
ugostiteljske sadržaje, plaže za invalide, dakle sve onih sadržaja koje jedna obala mora imati, tako da smo mi ubacili te bicikličke staze i na cilj imati kroz cijelu postranu 7 km tih bicikličkih staza. Dionica predmetnog zahvata povezuje nekoliko naselja unutar općine Podstrana, te Podstranu s gradom Splitom, što pridonosi razvoju i unapređenju prometnih sustava, prihvatljivih za okoliš, te objedinjuje održivost, dostupnost i socijalnu uključenost kroz podizanje razine kvalitete prometnih usluga i usklađivanje prometnih potreba. Vi će tom bicikličkom stazom s obalom proći onda obalnim pojasom rijeke Žrvice, pa će se podignuti gori kod kamenoloma i onda će tom biciklistkom stazom doći kroz do Omiša, spustat će se na ulaz u grad Omiš. Nama je to bio cilj. Dole ima kod kampa ona cesta što se možete spustati. Ja sam prošao tu dionicu, bio jedan dio gori u ovom planinskom brdskom dijelu, ispod padina brda Perun. Dakle, radi se o dijelu, to je stara austrougarska cesta koja je bila zapuštena, koja nije bila adekvatna za ikakav promet, a kamoli za nešto više. To je bila, mogu reći, jedna šira poljska staza zapuštena. Mi smo sad uredili i sad očekujemo baš od Dugog Rata. Oni su osigurali isto odgovarajuća financijska sredstva da se spoji. I to će biti i biciklička staza i protupožarni put i poljski put, dakle, za sve potrebe. Ovaj projekt provodi se kroz nekoliko faza. Ovaj dio smo sad u fazi da ćemo završiti do ljeta. Nakon ljeta nastavljamo u fazu od Lučice Strožna do hotela Lava. Vrijednost tih radova će biti oko 40 milijuna kuna. Planiramo to raditi u dva perioda. Znači, jedan period će biti jesen 2019. do ljeta 2020. Tada se radovi zaustavljaju rad turističke sezone. I druga faza bi bila, ili drugi dio bi se radio od jesen 2020. do turističke sezone 2021. A onda nam je plan da nakon toga 2021. osiguramo sredstva kroz razne natječaje, kroz fondove, radi se o velikim sredstvima, procjenjena vrijednost radova od hotela Lava do Mutograse je preko 200 milijuna kuna. Mi pratimo dosta natječaja, dakle ovaj dio ovdje je bio oko 20 milijuna kuna i to smo isfinancirali kroz niz natječaja. Zamjenik splitsko-dalmatinskog župana Ante Šošić istaknuo je važnost ovog projekta za turističku ponudu općine, ali i cijele županije. Više od 100 označeni, mapirani i vizualno identificiranih biciklističkih staza, a ako znamo da je turizam, njegov doprinos je nemjerljiv ukupno razvoj naše županije i ukupno gospodarstvo Republike Hrvatske, onda je jasno da je ovakva izgradnja apsolutno u korelaciji sa ciljevima općine Podstrana i našim ciljevima, posebice na okolnosti refinancirane iz kohezije i konkurentnosti, 8,5 milijuna kuna, 20 milijuna kuna ukupnih sadržaja koji dobiva općina Podstrana, naravno i splitska aglomeracija iz ovog današnjeg projekta. S obzirom na turistička kretanja i pozitivan trend posjećenosti hrvatske obale, općina Podstrana je u 2018. godini zabilježila 660 tisuća noćenja, što je 4% više nego u 2017. godini. Ovaj podatak Podstranu čini atraktivnom turističkom destinacijom, a projekt poput ovoga još dodatno poboljšava turističku ponudu. Cjenik čistoće za prikupljanje otpada kao i njegovo donošenje, koje prema mostu nije donešeno u suradnji sa udrugom potrošača, još je jedan novi problem za grad Split, jer u svakom slučaju smeće i dalje odlazi na Karepovac koji je pod sanacijom, nema kompostane, nema mikrolokacija za sortiranje otpada, a građani žele odvajati otpad, no sustav je taj koji im to ne dozvoljava da rade samostalno, smatra Čikotić. Jasno je i nakon naših pitanja koje nismo dobili već 4 mjeseca odgovora, da sami savjet nije donio pozitivnu odluku, to jest nije donio nikakvu odluku o samome cjeniku. Potrošač mora znati od čega se sastoji cijena. U samom procesu donošenja cijene to nije bilo, svi znamo da su poslani cjenici, to je suglasnosti građanima, a u tim suglasnostima nisu bili sami cjenici. Za pravne subjekte ne možete ni dobiti informacije da li je dana suglasnost. Građani žele odvajati, ali treba prisiliti politiku da im omogući. Mi ne želimo više kao građani Splita 700 kubika otpada miješanoga svaki dan dovoziti na Karepovac. 700 kubika dnevno skoro otpada kad je turizam možda i više sezona. Nedostaje političke volje, no ipak za sve je kriv sustav kojeg prema Čikotiću treba podhitno mijenjati. Mi želimo sustav, želimo da imamo odgovornost. Jedino rješenje je odvojeno prikupljanje otpada, individualna odgovornost i ne samo da je odvojeno prikupljanje i vraćanje uporabu koje je važno, jedino u skladu s prirodom i ekološkom znanošću, nego je ono i tehnički izvodivo bez prevelikih poteškoća.
građani žele odvajati otpad. Ovdje su mlade obitelji na Kili i evo, u ovoj zgradi ovdje imate u prizemlju odvajanje čepova gdje su se organizirali sami roditelji i skupljaju plastične čepove u prizemlju ove zgrade i na taj način žele i pitaju me zašto smo došli ovdje i danas ćemo staviti naljepnice na kontejnere i pozvat ćemo građane usprkos njihovom sustavu koji nije dobar. Naljepit ćemo naljepnice na kontejnere gdje će biti metal, konzerve, papir, plastika i da oni na taj način pošalju poruku čistoći i gradu da oni žele odvajati, da ti kontejneri onda budu razvrstani, bez obzira što su ti kontejneri zamiješani komunalno. Čikotić tvrdi kako je MOST još prije godinu dana iznio svoju viziju gospodarenja otpadom. Unatoč tome što su to prezentirali gradskom vijeću, još uvijek nije došlo do pomaka. A evo što kaže MOST-ov prijedlog. Mi smo za uvođenje individualne odgovornosti, za odvajanje od vrata do vrata. Nažalost, danas imamo, evo vidit ćete sada nakon presice, kontejnere iza ove zgrade koji su svi zamiješani komunalni otpad. Žalimo se svi na mirise koji su bili na Karepovcu, nemamo kompostiranje, znači nemamo ni lokaciju same kompostane ni sortirnice. 5.1.2017. donesen je plan gospodarenja na razini države. Mi dan danas nemamo taj implementiran sustav, znači očita je nesposobnost gradske uprave da uspostavi taj sustav i tu nije sama odgovornost čistoće, nego prvenstveno kod onoga koji su škare i sukno, a to je grad i predsjednik skupštine čistoće, gradonačelnik. Više od 700 kubika miješanog otpada završava svakodnevno na Karepovcu zbog nerazvajanja otpada, tvrdi MOST. Pravo je vrijeme za novi sustav koji bi građanima omogućio jednostavnije razvajanje otpada.